Ovo nije priča samo o nami, ovo je priča o nama. O svima koji su gradili ovu zemlju, izdvajali doprinose i stvarali društvenu imovinu koja će u 90-ima biti opljačkana. O državi koja krivce godinama nije u stanju pronaći, a posve je jasno da su zločin pljačke vlastitog naroda mogli počiniti samo oni koji su imali i imaju poluge vlasti. Ja kad dođem sad u Namu, meni suze poteku, vjerovali ili ne, a pogotovo kad pomislim da smo mi u par godina imali 18 robnih kuća, skladište veliko, poslovne prostore, kancelarijske i tako. I sad, nažalost, od toga svega je ostala ova robna kuća i ona robna kuća u Ilici. Gospođa Marija Radošević bila je 26 godina šefica financijskog knjigovodstva našeg nekada najvećeg trgovačkog poduzeća koje je prije rata zapošljavalo gotovo 4800 radnika i imalo robne kuće diljem Hrvatske. Imali smo veliko skladište na Žitnjaku koje je imalo u okolici, imalo je 129.000 kvadratnih metara zemljišta i sama robna kuća je imala što prodajnog, što skladišnog, što kancelarijskog prostora preko 29.000. Nakon privatizacije 1993. godine na čelo uprave dolazi, kako to već biva, podobna, ali ne i sposobna uprava. U ratu su oštećene robne kuće u Vinkovcima, Vukovaru, Sisku. Te godine Nama će se prvi put od svog osnutka 1945. naći u gubitku od 47 milijuna kuna. Radnici ne primaju plaće. Ali nije rat uništio Namu. Privatizacijska pljačka uskoro će poharati cijelu državu. Kad smo upisivali dionice 1993. nikada nijedan naš bivši kolega i radnik ili penzioner ili bilo ko nije obaviješten da se u Nami upisuju dionice ili naš član od zaposlenika, neki član obitelji i tako. I na naše inzistiranje sindikata i radnika tražili smo da se te dionice ne upisuju u ljetu. Pri prikupljanju zahtjeva za kupnju dionica nisu bili anketirani svi zaposlenici i u startu je prekršen zakon o pretvorbi. Radnici tako kupuju tek nešto više od 27% dionica. Revizorsko izvješće naknadno će pokazati da mnogo toga nije bilo po zakonu. Fond za privatizaciju neće priznati pretvorbeni elaborat jer vrijednost Name nije pravilno procijenjena niti je utvrđen realan temeljni kapital s kojim poduzeće raspolaže. Zbog svega toga ni do danas nitko nije odgovarao. Po sebi ili drugom pribavi protupravno imovinsku korist je lopov. Ovdje dakle ti ljudi koji su pokrali sve građane Republike Hrvatske, odnosno one koji su imali pravo na dionice, su lopovi. Dakle nisu mogli to napraviti sami, nego su napravili uz sve one ljude zaposlene u tijelima vlasti koji su im to omogućili. I zbog toga se ovo naziva i koruptivna djelatnost, dakle svih onih koji su tada bili u vlasti. A oni koji su tada bili na vlasti ostavili su iza sebe ruševine. Pravnik Sulejman Tabaković iz udruge Kulin Ban u ime dioničara Name i još 800 drugih udruga malih dioničara bori se za njihovo pravo na vlasništvo. Autor je knjige Pravom u glavu. 1994. godine Privredna banka Zagreb za staru deviznu štednju kupuje dionice Name i postaje većinski vlasnik. Odmah osniva tvrtku kćer PBZ Invest Holding preko koje će upravljati Namom. Mali dioničari takvo upravljanje nazivaju krađom. Mi smo mislili da dolazi nam svanuće, da nam dolazi Mesija, Majka Božja da će se krenuti, jer njihov bivši predsjednik uprave, gospodin Kacičić, držao nama sastanke gore i govorio, veli, Namina dionica za godinu dana neće vrijediti 1000 maraka, nego 3000, to vam ja obećam. Umjesto Mesije na čelo Name iz PBZ-a dolazi njihova djelatnica Marija Šola, a dionice Name samo su tonule. Ona je rasprodavala našu imovinu. Mi smo imali osim robnih kuća još i sitnih dućana, skladišta, odmaralište u Crikvenici, zemljište. To je bilo oko 14 sitnih objekata i zemljišta. To je knjigovodstvena vrijednost, tome je bila 151 milijun. Ona da bi nama isplatila te plaće kao da radnici budu zadovoljni, ona je svaki put prodala taj jedan objekat ili dio. Znate za koliko je prodala? Za 97 milijuna, a izgubila je znači 50 i nekoliko milijuna na tome. Rasprodan je i sav vozni park. Najviše vozila kupio je dotadašnji osobni vozač Marije Šole, prisjeća se predstavnica malih dioničara. I tako da je on uspio u Nami što kamiona, što osobni vozila, Renault 4, Renault 18, Renault 21, razni kamiona, tamovi i oni bivši zastav, kupio je slovom i brojem 26 vozila za 26.000 kuna. Dakle, ja bih željela samo podsjetiti
na vrijeme koje je bilo kada sam došla u NAMU. Naime, 1994. sam godine došla. U to vrijeme je NAMA bila blokirana, radnici nisu primili plaću punih 5 mjeseci. Robe uopće nije bilo jer dobavljači nisu htjeli isporučivati robu jer nije plaćana. Marija Šola ponosna je na godine u NAMI. Nikoga nije otpustila, kaže, i vratila je robu na ispražnjene police. A da ne kažem kakva je to bilo nabava, kako su to radili stručnjaci, ugalj za roštilj, nabavljali su pred Božić, japanke i sandale pred Božić. To znači da ta roba stoji tu, da se kupe zalihe i da se na te zalihe plaća što veća kamata, da bi mi mogli što više platiti Privrednoj banci tih kamata. Marija Radošević prisjeća se još bizarnih odluka uprave. Primjerice, kako su lusteri zamračili NAMIN ugled. Znate kakvi su vam to lusteri bili? Dovezeni su lusteri, ali za te lustere kad vam slučajno pregori ona žarulja koja je bila u tom lusteri, više ga niste mogli koristiti jer nije bilo više žarulja za te lustere. Osim s nekoliko velikih, vrlo nepovoljnih kredita, Privredna banka opterećuje NAMU i raznim kratkoročnim kreditima za nabavu robe od problematičnih vjerovnika same banke. Šećer se primjerice kupuje isključivo od IPK Osijek, iako je znatno skuplji od onog drugih šećerana. Tako banka naplaćuje svoja potraživanja od vjerovnika, a nama propada, tvrdi Marija Radošević. Pored tog 20 milijuna i 800 koji su dignuti prije mene, dakle ja na to niti sam mogla utjecati, niti sam znala, u moje vrijeme je još dignut samo jedan kredit od 11,5 milijuna maraka, a još u prijelaznom razdoblju 10. Dakle, za jednu ovakvu firmu koja je imala 68 milijuna nesaniranih gubitaka, 42-3 milijuna maraka, uopće nije visoka zaduženost. Dok se NAMA guši u dugovima, uprava donosi neobične odluke o kupnji dionica tvrtki pred stečajem, Koteksa i Siscije, te ubrzo i dionica Nogometnog kluba Croacije. Dinamo u tadašnjoj Croaciji trebalo je pomoći prema osobnom nalogu predsjednika Tuđmana, iako NAMA nije registrirana za te poslove. Dinamo je bila doista odluka Privredne banke da NAMA dokapitalizira sa 7 milijuna kuna tada Dinamo sa čvrstim obećanjem, ja sam to prihvatila samo pod čvrstim obećanjem da će Privredna banka natrag otkupiti te dionice i da će obeštetiti NAMU. I to je Privredna banka i učinila. Oni su nama vratili, stornirali su te kredite za te dionice, ali nam nisu platili sve kamate. 750.000 kuna smo mi platili samo za Croacijine dionice. NAMA i njezini dioničari dovedeni su do propasti, najprije nezakonitostima u pretvorbi i privatizaciji. U procjeni su podcijenjeni svi objekti jer se procjenjivalo prema računovodstvenoj, a ne tržišnoj vrijednosti. To potvrđuje državna revizija. Banka je nakon, krađe pojedinih i korištenja brendova i korištenja, svih potencijala NAME, vratila tu 1998. godine tu NAMU tako opljačkanu, zajedno sa tom svojom predsjednicom uprave koja je bila i dobila čak onu zlatnu. Nagrađena je bila za menadžericu godine, što je, mislim, apsurd jedan. Nakon što je iskoristio sve što je mogao, PBZ se 1998. povlači iz NAME i dionice vraća u Fond za privatizaciju. Tako da su te banke de facto pokrale, putem banaka je pokradena kompletna Hrvatska. Vi vidite da su isti direktori bili i za vrijeme rata koristeći normalno ratno stanje. Sad, da li je to ratno profiterstvo? Apsolutno jest. NAMA završava u stečaju. Ovu očajnu situaciju i s tim u vezi nered moramo prekinuti. Zakonski izlaz je stečaj sa preustrojem. Udruga Kulin Ban pokrenut će postupak za poništenje pretvorbe i privatizacije NAME. Ja sam napisao tu zahtjev za poništenje pretvorbe i privatizacije u sklopu samoga djelovanja zakona o reviziji pretvorbe i privatizacije koji je donešen 2001. godine, međutim nije se desilo ništa. Jedini koji je odgovorio predsjednik Republike je rekao da se nada da će jednostavno institucije kojima sam se ja obratio, da će te institucije meni odgovoriti. Međutim, oni to nisu odgovorili. Mali dioničari podižu tužbe protiv Privredne banke Zagreb i protiv Zagrebačke banke. Postoji ono što se kaže da se trag krvi i trag novca nikad ne mogu sakriti, tako da ostaju tragovi o tome gdje su velika sredstva nestala. Ovdje se vidi na slučaju NAME nekoliko faza tog kriminala. Prvo, NAMA kao jedan od osnivača banaka ostaje bez svojeg ulagačkog prava u bankama
i banke postaju vlasništvo nekih drugih ljudi, a ne onih koji su ih izvorno osnovali. Vlasnici banaka u Hrvatskoj su tajfuni. Hrvatski, dakle, to je bez apsolutno. Evo ja ih pozivam, nek mi pokažu kako su prodali te banke, kojim pozivom, kojim zakonom su mogli prodati banke vlasništvo građana Republike Hrvatske, odnosno poduzeća koji su osnovali. Imate izjavu gospodina Gregorića da je to bilo 93. Gospodin Nikica Valentić kaže 97. zakona nema, a Luković tvrdi 89. što nije točno. Ni jedan, ni drugi, ni treći podatak nije točan, ali nikada nije donešen ni jedan zakon. Dioničari tuže PBZ jer je, kako tvrde, dvostruko naplatio dug koji je nama imala. PBZ odbacuje tužbe i tvrdi kako su se odrekli najkvalitetnijih nekretnina upravo zbog socijalne osjetljivosti prema radnicima. Tužba ide i Zagrebačkoj banci jer nama je također jedan od osnivača te banke, a radnicima nije omogućeno pravo da steknu dionice. I iz Zagrebačke banke pismeno odbacuju sve sumnje u nezakonitost transformacije banke u dioničko društvo koje je obavljeno 1989. godine. Dokazi da je poslovno-financijska elita sudjelovala u bankarskom i stečajnom kriminalu, tvrde naši sugovornici, vrlo se lako mogu pronaći. Pitanje vlasništva nad bankama je ostalo dvojbeno, a u konkretnom slučaju Zagrebačke banke smo u jednome drugome, zastupajući jednog drugog klijenta, sam na skupštini banke ustanovio da su dionice banke pretežito na tajnom zbirnom skrbničkom računu kod same banke, a strana banka se pojavljuje u suštini samo u imenu. Tko je na tom skrbničkom računu? Očito domaće fizičke osobe koje su bile na pravom mjestu u pravo vrijeme. Odvjetnik Tatarac tvrdi da ima materijalne dokaze i o sumnjivim računima PBZ-a, što je prijavio i Državnom odvjetništvu. To je bio novac kojem je naravno porijeklo bilo iz državnog proračuna i tu su bile specifikacije isplata, dakle razdoblje od početka 2000. do kraja 2002. godine, da je gospodin Prka omogućio otvaranje tajnih računa koji su dolje specificirani broj njihov, na koje su položeni različiti gotovinski iznosi, oni su također iznosi specificirani u ukupnom iznosu, dakle u tom razdoblju od skoro 3 godine od pola milijarde eura. Iz DORH-a o toj prijavi nema odgovora. Državu ne zanima gdje je nestalo pola milijarde eura. To nije bio izolirani slučaj, nego dio jedno šire prakse u hrvatskom bankarstvu i u hrvatskoj državi, pa onda ako bi se istražilo tih pola milijarde, onda bi se morale mnoge druge milijarde istraživati, pa to očito nije bio stav takozvane pravosudne politike. Ja bih želio da građani shvate, ovdje se radi o vlasništvu i radi se o nezakonitom oduzimanju njihovog vlasništva. Kroz banke, kroz sve institucije, dakle uz pomoć ljudi koji su radili u institucijama i koji su im to omogućili. Te ljude treba procesuirati, to nije puno, znate. To vam je nekakvih 800 ljudi. Ako Republika Hrvatska 800 ljudi ne može procesuirati, onda, znate, treba se zabrinuti za svijest građana. Tu se govori o kriminalu u nami, od pretvorbe, znači od 1993. do današnjeg dana. Ova kompletna dokumentacija nalazi se u Državnom odvjetništvu i u svim institucijama sistema i nadam se da će poslije ovoga svega proraditi institucije da konačno se krene s tim kriminalom. Osobe poput Marije Radošević, koje godinama skupljaju dokaze i dokumente o kriminalu, koje rade posao umjesto policije, DORH-a i USKOK-a, najbolji su dio našeg društva. Bila je ovo priča o nama, vama i poduzeću nama. Ana Jelinić, Latinica.